Ivane! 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 Dobro jutro, sine. Noćna mora? Otprilike. Čini se da ih imaš sve češće. Je li sve u redu? Ma nije ništa, nemaš razloga za zabrinutost. U redu. Spremi se, otac te čeka da odete do rijeke po doručak. Njemu ćeš ispričati o tom snu. Idemo? Ajmo. Još da sunce nije visoko. Majka mi je rekla da si imao neku noćnu moru. Ispričaj mi njoj. Ne sjećam se baš svega. U pamćenju mi je ostala vojska čiji su svi vojnici bili jednako opremljeni. Sa sjajnim oklopima i jednakim kratkim mačevima. Bili su veoma organizirani. Je li bila tako vojska kad si ti bio u ratu? Nije. Frančka vojska jest bila velika i snažna, ali nije bila kao što si ti opisao. Kakva je bila frančka vojska? Većina ratnika je imala različitu opremu. Većina ih je imala sjekire ili koplja, ne mačeve. Ali meni su pričali kad sam bio u ratu da su negdje postojale takve vojske iz kamenog grada Rima i da su vladale polovicom svijeta. Što si točno radio u toj vojsci? Ja sam bio zapovjednik te vojske. Za pojasom je bio mač koji je bio ljepši od onih što su ostali vojnici nosili. I nosio sam crveni plašt. Što taj sam predstavlja? Ne znam, sine. Rat je najgora stvar što se ljudima može dogoditi. Ti ga nisi ne upoznao, a progoniti snove. Vrijeme će pokazati što to znači. Slušaj, sine, ja ove godine više neću moći odvesti stado na pašu u brda. To će biti tvoja nova odgovornost. S tom će ići i Miranovi sinovi, Gojko i Sulirat. Ove godine sam još nekako izdržao, ali bojim se da više ne mogu. Hoćeš li mi ikad reći svoje pravo ime? Ne. Nitko me nije tako zvao, otkad su mi otac i majka umrli. Franci su me prozvali Slavenom u ratu. Čak mi brat počeo tako oslovljavati. Kad nosiš dva imena u sebi, možda nosiš i dva različitog čovjeka u sebi. Zato imam jedno ime, a to je Slaven. I uz beskrajan trud, teško će ti biti što u životu postići samom. Uvijek će neko zatrebati tvoju pomoć. I ako mu pomogneš, kad mu bude najviše trebalo, pomoći će i on tebi kad će ti najviše trebati, a kad najmanje očekuješ. Ne. Ivane, to sam ja, Miren. Što se ovdje dogodilo? Razbojnici. Kad su vidjeli da mi brat kod kuće nema stoke, nasrnuli su na njega i ženu i spalili im kuću. Jučer se to dogodilo. Ugledao sam dim, ali kada sam ovoma dostigao, tvoji roditelji su već bili mrtvi. Tako sam htio napasti razbojnike, ali bilo ih je mnogo, previše. Pratio sam ih, ali te istočne životinje
su uporno izbjegavale naselja i kretale se divljinom. Morao sam odustati. Jutro sam se vratio ovom. Kod mene si uvijek i uvijek ćeš biti dobrodošao. Živjet ćeš kao da si mi rođeni sin, a moji sinovi će te bratom zvati. Hvala. Ali ne mogu. Vrijeme je da krenem svojim putem. Kuda? Za razbojnicima za početak. Ne smiješ. Pa razmisli malo, oni bi te ubili. Zašto da žrtvuje svoj mladi život radi osvete? Zašto? Tako me nalaže savjest i poštenje. Ubojice moga oca ne mogu i dalje hajdučiti i raditi ovakvu nepravdu. Ivane, sad kad Slavena više nema, a ti hoćeš radi njega srljati u smrt, moraš nešto saznati prije nego kreneš. Moj brat, Slaven, nije tvoj pravi otac. Iako te s čvrstim pravom mnoga proljeća sinom zvao. Prije 16 proljeća, Slaven i ja krenuli smo lov pokraj one riječice. Ispred nas smo ugledali vrbu, no onog puta je nešto bilo drugačije. Razbojnici su izgledali slično onima što su se jučer ovdje pojavili. Htjeli smo se vratiti da nas ne porobe, a tada smo čuli plać. Nismo vidjeli tko plaće. Tek nakon što se jedna od vreća pomaknula, postalo je jasno. U vreći se nalazilo dijete, a to je moglo značiti jedino da je bilo oteto. Jedino što je dječak imao je privjesak u obliku šesterokuta, ispresjecanog linijama i sa krugovima na rubovima. Taj privjesak. Slaven je odlučio prisvojiti dječaka i nazvao ga je po Ivi, žalosnoj vrbi ispod koje ga je našao. To ne mijenja moju odluku. To što mi Slaven nije bio pravi otac, a pružio mi je onoliko ljubavi, još je razlog više da ga osvetim. Pa pogledaj oko sebe. Sve što sam do sada držao svojim spaljeno je. Vrijeme je da počnem iznova. Dobro. Ako je to tvoja odluka, ja ću je poštovati. Ako se ikada vratiš, ovdje ćeš biti dobrodošao. Sad samo polako. Ako i nakon noći ostaneš u toj nakani, ja ću ti pomoći da se spremi za put. I mislio sam da ću te naći ovdje. Nećeš valjda otići bez pozdrava. Ne. Izgleda neću. S Bogom. Sretno ti bilo u svijetu. Tko zna, možda ćeš sresti svog pravog oca na tom putu. S Bogom. Pozdrav lijepo Vilo. Ime mi je Ivan i nemam namjere smetati. Tek trenutak društva bih molio.
Oprostite na smetnje, ali ja nemam mira od našeg zadnjeg susreta. Nisam vam vidio ljudsko biće već mjesec dana i ako vam moje društvo smeta, ja mogu odmah otići. Ako hoće da se nađemo, budi ovdje nakon zalaska sunca, ali nemoj ići u vodu. Zahvaljujem. Potrču se da ne idem. Ako smijem pitati, kako vam je ime? Morana. Trebala se naći dio obale gdje te neće smetati napasni mladići. Kako bi mi tako snažan i zgodan mladić ikada mogao smetati? Dođi bliže da porazgovaramo. Nećeš valjda djevojci uskratiti društvo. Reci mi, momče, što radiš tako daleko od kuće? Čekam jednu djevojku. O, tako znači. Mora da zbilja posebna kad ima momka kao što si ti. Još malo pa će noć. Kada se to točno trebaš naći s tom svojom djevojkom? O zalazak sunca. Ali zalazak sunca već prošao. Kakva je to djevojka ako ostavlja tako valjenog momka da čeka? Čekat ću ja cijelu noć ako zatreba. Vrijedilo bi. Samo da dođe. Ali sve izgleda neće doći. Zašto sam nam ne prikratiš vrijeme? Vidiš da te ta djevojka ostavila ovdje, samog, tebe. Kao da ima još mnogo takvih. Doći će. Možda će i doći, ali za to vrijeme dok ne dođe, može sa mnom plivati jezerom. Dan je bio vruć. Ne, zabranila me da idem u vodu. A ja? Zar ja nisam privlačna? Uđi sa mnom u vodu, dopustit ću te da radiš što god ti srce želi. Ne. Dobro jutro, mladiću. Kako mogu biti na usluzi? Moje ime je Ivan. Tražim grupu razbojnika. Da vršim pravdu nad njima. Jeste ih možda vidjeli ili čuli što god od njima? Naravno da jesam. Prije 2 tjedna su prolazili ovom šumom. Htjeli su na jug, ali su igrom slučaja izašli na istočnoj granici. Znate li kamo su krenuli iz šume? Bojim se da ne znam. Ja ne izlazim tako često iz nje. Možete li me odvesti do mjesta gdje su izašli? Ove krave doista odnedavno muče razbojnici, divljaci drugog jezika. Nose kožu divljači pa ih je narod zbog toga prozvao psoglavcima. Vođen su odazva na ime Veles. Za što su krivi oni? Krivi on u još većoj mjeri. Onda ću i njega držati odgovornim i progoniti ga jednakim žarom. Tako i treba. Ispričavam se na komentaru, ali vi se ne dojmate kao običan čovjek. Zato što nisam. Pazio sam nove šume i bića koja su obitavala u njima još kad ljudi nije ni bilo. Prije mnogo ljudskih vekova došao sam u ove krave. Zajedno s ostalim slavima. A još prije toga. Oni su me prozvali Lešekom. Kako me sada ljudi i znaju. Onda sigurno znate nešto više o tim razbojnicima. Ili kako ih narod zove psoglavcima. A volio bih znati. Ma čudni su to ljudi s istoka su došli. Ti si jedini koliko toliko običan čovjek koji je u zadnje vrijeme zalutao ovamo. Mislim da ne bi škodilo da te ohrvim time da nisi jedini koji voli tumariti divljinom. Ali zasigurno se najmlađi. Htio bih vas još nešto upitati. A pita Ivane, ko pita taj ne skita, ti sve mi se čini premalo zbitkuješ. Prije nekoliko dana sam upoznao jednu djevojku. Prelijepa, crnokosa. Hitra je kao vjeverica i nehvatljiva. Kao sjena. Zvuči kao da si upoznao Moranu. Da, tako je rekla da se zove. Molim vas, ispričajte mi što znate o njoj. A Morana je šumska vila. Možda izgleda na doliku, ali neka te to ne zavara. Starija od tebe nekoliko puta. Ona
je najstarija, najljepša među sestrama. Nije nestalna kao njene sestre koje se zabavljaju s mladićima iz obližnjih sela. Ne želi te selske mladiće slabog duha. Ne želi onako koji bi joj zavredio srce. Kako vi to sve znate? Mladiću, ja sam joj otac. Onda bih vas htio još nešto upitati, ali nemam previše nade u uspjeh. Kad bi Morana pristala poći sa mnom, da li bi imao vašu privolu? Moje očekivanja od budućeg zeta, mladiću, nisu ništa manje od njenih. Onda nemam što više ovdje tražiti. Nisam junak. Odlazim. Nisi junak. Ako nisi junak, kako ćemo onda zvati ljude koji sami samcati ajduke po divljini love? Gospodaru. Dopravo da Franka da se dogodilo nekoliko političkih ubojstava u Sisci. Mlać meni desne ovdje da nagleda sabor. Čini se da sumnjaju našu vjernost. Dobra kop, Slavi. Moje ime je, kao što rijetki od vas ne znadu, Črneha. Okupili smo se na ovome mjestu zato jer smo složni da je nedopustivo trenutno stanje stvari. Na meni, kao najstarijem, je da provedem ovaj sabor kako priliči ljudima i da umrem, ako Perun da. Prije no što lišće padne da ne moram gledati što su vaše odluke učinile svijetu. Tko želi početi? Zdravo. Moje ime je Všeboj. Dolazim sa juga bliže Bizantincima nego Francima. Ne znam previše o tome šta se ovdje dešava, no nas je došla glasna da se rat bliži kraju. To je lijepa vijest sa koje god strane da se pogleda. No ono što mene brine je da gospodar grada, Ljudevit, čuveni Slav, namjerava ostati knez nakon što rat završi. Moje ime je, kao što vidim, daleko poznato, ali reda radi ću se predstaviti. Ja sam Ljudevit, gospodar Siscije. Glasine koje ste čuli su istinite. Rat se bliži kraju. I da, Franci zahtijevaju da ostanem knezi u miru. Zovem se Miloš. Sirmija je moj grad. Istina je, grad mora imati vladara da bi pravljao njime. A vrijeme mira, slav na svojoj zemlji, u svojoj kući. Moja priznat drugog slava za gospodara. Nečuveno! Kneže Ljudevitu, reci nam, zašto bi ovaj narod odlučio da ti se dopusti takvo silničko djelo? Braćo Slavi, vremena su se promijenila. Sjećate li se kako smo potpali pod Avare? To nije bilo zbog nedostatka ljudstva ili premalo hrabrosti. Desilo se zato što smo bili razjedinjeni.
A još bi bili pod njima da nismo ušli u taj nesretni savez sa Francima. Zar stvarno mislite da se i meni, kao Slavu, sviđa činjenica da svaku našu odluku važe neko drugi? No mora postojati institucija vlasti i za vrijeme mira. Grci, Romani, nijemi ljudi, jedva čekaju da nas porobe. Moramo se prilagoditi novinama ili propasti. Svi znamo zašto smo ovdje. I budala je onaj koji nije vagao svoju odluku cijeli život. Sad, ko se slaže da u svrhu očuvanja suvereniteta služba kneza i državne vlasti trebaju ostati za vrijeme mira? 10 glasova za, 6 protiv. Vlast kneza od danas pa do drukčije odluke ostaje za vrijeme mira. Peronovi, pa postoji pristojnije rješenje za to. A da mi odaberemo nekog Franka pa da bude knez. Tako će biti jednaki među sobom. Ma prokleti bili svi zajedno! Vi biste rađe da vam neki stranac vlada samo da ne morate priznati da je Slav iz drugog sela ili grada vrhovan vama. E pa dao Peron da vam se želja ostvarila. Da duga stoljeća ne vidjeli svoga vladara. Starite gledajući kako vas tuđinci u svoje ratove vode. A kad se jednom daleko od dana današnjeg izborite za svog vladara, propast ćete od vlastite ruke. Još samo jednu stvar volio bih da razjasnimo danas. Trebamo li se i dalje držati pod vrhovnom vlašću Franaka? Jednoglasno je odlučena odanost Franačkom carstvu. Za danas smo gotovi. Pozdravljeni bili. Gospodo, ne mogu opisati koliko mi je žao što je došlo u nesporazuma na Saboru. U ime Franačkog carstva želim vam se ispričati za sve uvrede koje su vam bile nanesene. Molim vas, prihvatite ovu bocu medovine kao znak isprike. Vojko donesi čaše. Jesu ti Franci blesali, svijet nije da tako, ali mi je medovina jaka. Šteta. Odešao na stari način u povijest. Neka. Bilo je lijepo dok je trajalo. Pomiljam djeca u prostoru. Ah, da ne, panik, idući neći mančnik s našom Slavci i u Sauzi. Jednako je već šutet povijest za Danu. Otrov! Medovina je otrovana! Ubij Franka Dušmina prokletu! Ubojica! Uhvatite ga!
Došao stranče. Izađi promizla. Dobro, kog gospodine? Pomozi mi nacijepati drva i dobrodošao si da se ugriješ i okrepiš u mojoj kući. Dogovor. Odlično. Evo ti se primi posla, a idem zapaliti vatru. Ime mi je Vjestoslav i svojim rukama sam podigao ovu kuću. Kako je tebi ime, dobri čovječe? Ja sam Ivan. Dom je donedavno bio daleko na sjeveru, a sada lutam divljinu. Ima li što zanimljivog u vašem životu? Vidiš, Ivane, moji dani su veoma isprazni. Imao sam nekada ženu koja me je rodila 4 sinova, ali se razbolila i umrla. Najstariji je poginuo prije koje 4 godine u borbi s Francima, a najmlađi se prije koje 3 godine utopio u bunaru. Bio bi ti zahvalan kad bi mi ispričao svoju priču. Važi. I sada, kada je izgubio trag razbojnika, što ćeš učiniti? Kamo ćeš krenuti? Da pravo priznam, ne znam niti na koju stranu svijeta krenuti. A kamo ćeš se skloniti od zime? Mislio sam krenuti uzbrdo. Možda na brigu pronaći kakvu pogodnu spilju. Ne, mladiću, ne smiješ. Ako te zima ne ubije, ubit će ti ili vukovi ili medvjedi. Ovako, skloni se u mojoj kući kroz zimu, a ti meni pomogne obaviti poslove koje moje stare kosti više ne mogu. To je lijep dogovor. Ali cijepanje Dora ne mogu otplatiti svoj boravak ovdje. Evo ovako, kad se snijeg počne topiti, ja ću krenuti dalje i pronaći ću vaše sinove. Zlatan si, Ivane. Ti si najbolje što mi je ova zima potjerala pod krov. Vukovi? Ne, slično, doduše. Ograda je čitava, što znači da je preskućena. Kakva je onda ovo beštija bila? Vuk koji je ovo učinio umije hodat na 2 noge, jače i brže od ostalih vukova. Vukodlak. S Vukodlakom je ovdje imao posla, Ivane. Beštijom Velesovom. Taj stvor je nekad čovjek bio dok ga nije izopačila volja Boga stoke. Ako te taj stvor ubije, požešćeš Vuk kojima je ljudsko strana. I što ćemo učiniti? Što možemo? Zabravit ćemo se u kuću i nadati se da se neće vratiti. Malo prije ste spomenuli da je Vukodlak Velesova beštija. A tko je taj Veles? Veles je, Ivane, prema pričama jedan od bogova. U davna vremena on je prevario bogove i od onda je u ratu s Peronom Gromonikom, glavnim moćnikom. Svo zlo slavskoga svijeta koje ne dolaze od ljudi čini Veles. Makar čini se da se rat bliži kraju. Možda je to zbog dolaska kršćana. Kršćani? Čuo sam za njih dok sam bio u Sisci, ali ne znam kakvi su to ljudi. A to je narod koji vjeruje u jednoga Boga po imenu Jahve. Vjeruje da je on poslao svoga sina jedinca da umre i spasi ih od grijeha. Šire mir i dobrotu po ovim zemljama i pokušava postići promjene. Vjerujete li da će doći do nekih velikih promjena? Hoće. Na bolje ili na gore. Makar ja se ne nadam da će biti na bolje. Ivane, ja sam vidio za što su sve ljudi sposobni i njima ne treba Bog da bih natjerao na zlo.
lijepo vidjeti da neko širi dobrotu i promjene po ovim zemljama. Spremlja će snijegom dolazi tvoja budnost. Već sam se pobojao da ostavljaš ovaj svijet. Koliko sam dugo bio u nesvijesti? Oko tjedan dana. Da ti je Vuk zadao malo veće ozljede, malo jače ugrizelo grebotine, mislim ne bi vodili ovaj razgovor. No, izgleda da je neki otrov ušao kroz njih u tebe. Ivane, Vuk nije ostao u svojem pravom obličju, doduše. Pretvori se opet u čovjeka. Znaš li zašto? To zlo je toliko veliko da ga naivno sunce ne može razotkriti. Pod svjetlošću sunca svaki stvor se pričinjava dobrim i poštenim. No, u mraku on pokazuje svoju pravu pokvarenost i zlobu. Pod čistom i bijelom svjetlošću mjeseca svaki stvor se pričinjava onakvim kakvim jest. Znači da samo ljudi mogu svoje zlo kriti i noću? Da, tako nekako. Nažalost, ljudi se boje svega nepoznatog, uključujući mrak i svega što je u njemu. Ovo je otrov koji je u tebi. Ako ne umreš od njega, pobijedit će ga ciklus idućeg mjeseca. Ivane, zašto si se tjerao u pogibelj? Usprkos mojim savjetima. Zašto si išao na Vukodlaka? Ne znam ni sam. Kad sam se probudio, obuzeo me nezadrživ bijes. Refleksivno sam krenuo prema njemu, ali kada sam došao do proplanka, tek sam onda shvatio da je prekasno. U redu je. Zahvalan sam da se sve dobro završilo. Pobjedio si Vukodlaka, veliko zlo ovog kraja i pritom ostao živ. To su dva velika uspjeha. Ajde sad, odmah. Kao dobar domaćin zamolio bi te da ostaneš, ali znam da moraš ići. Molim te, ako si dosljedan svojem planu, vrati mi sinove. Pokušat ću. To vam obećajem. Zaputi se na zapad, do velebnih planina. Preko njih se spusti do mora. Tamo upite za otok Veklu i na njega otiđi. Tamo kod bizanskih ljudi upite za Ladomira. Oni će ga poznati. Hoću. Nadam se da će nam se putovi ponovno sresti. Sad, zbogom. Zbogom.
Dobar dan, dobri čovječ. Ako imate nešto vremena, molio bih vas da mi kažete nešto o ovim krajima. Bio bih vrlo zahvalan. Naravno, stranče. Vidiš, severno odavde nalazi se Trsatik. Malo dalje od njega je kopno zvano Histrija. Južno je Dalmacija, gdje leže mnogi snažni bizanski gradovi. Ovo kopno, što je ravno ispred nas, je Kurikta, koju bizanski ljudi ponekad zovu i Veklo. Iza nas, preko planine Velebita, leži Sklavonija. Ja sam došao iz te zemlje koju vi zovete Sklavonija. Put me donosi do otoka Vekle, to je otok bizanskih ljudi. Vekla je bizanski otok, ali na njemu je mnogo više naših nego Romana. Čak i novi upravitelj, Tugomir, je naš čovjek. Znate gdje bi mogao nabaviti prijevoz do Vekle? Moj dom je na Kurikti. Na obalu sam došao poslu. Ako želiš, mogu te povesti sa sobom. Krećemo za koji trenutak. Zahvaljujem, gospodine. A da, ime mi je Ivan. Ispričavam se što se nisam ranije predstavio. Ja sam Vladomir, zapovjednik straže na otoku. Moj je posao da svi poslovi koji se tiču Kurikte teku glatko dok je knez odsutan. Nije na meni da se miješam u tuđe poslove, ali gdje planiraš odsjesti? Ne znam nikoga u gradu kod koga bi prenoćio. Zadovoljit ću se nekim udobnim zakutkom uz kakvu tržnicu ili gradsku staju. Gluposti. Podsjećaš u moje kući, kako je doliči izaslaniku iz dalekih krajeva. Tugomire! Vladomire, ovo je izgubljen cilj. Pokušali smo stupiti u kontakt sa vođom Barbara, ali i sam vidiš kako je prošlo. Hvala Kristu da nas se barem nekoliko ostalo živim. Bog ipak ne bi dopustio da napustiš ovaj otok i ljude. No, prije no što zaboravim, ovo je ovdje mladić. Dolazi iz Sklavonije. Ima nekog posla u Kurikti. Bio bih ti jako zahvalan ako mu možeš ikako pomoći. Naravno, jako rado, ali mislim da nije najbolji tren za to. Neka sutra dođe u palaču na večeru. Pozdravljeni bili. Imaš moje zahvale. Vidiš, Ivane, tek jedan dan si na otoku, a već stječeš moćne prijatelje. Ovo je bio Tugomir. Kakvim god poslom da si ovdje, ako ti ovo neće znati pomoći, onda nitko neće. Oče, ovo je prvi put da si u kuću doveo mladića mojih godina. Da, ovo jedno je zadnji. Uostalom, vjerujem da ostaje kratko. Elpida, ovo je Ivan. Dobrodošao na Kuriktu. Nemoj zamjeriti moje kćeri. Njoj običaje nikad nisu predstavljali uzicu. Ipak, drugačije je ne bih htio. Ona je moja nada za bolje sutra. Ivane, dođi, sjedni kraj mene. Hvala vam na odjeći. Ovo je vino. Prvi dojam je gorko i nepitko, a kad se prikneš, počne goditi. Ali pazi, jer nije bezazleno kao voda. Nego, daj mi pričaj, što se dešava iza Velebita? Ovdašnje ljude zanima samo što se događa u njihovim krajevima. Komplicirano je, moram priznati. Većina ljudi se svađa oko toga koje strane bi slave trebali pružiti svoju odanost. Nažalost, rat i dalje traje. Dio Vara je potisnut na sjever, a ostatak luta divljinom i pljačka manje naselja. Zbog takvih okolnosti sam i ja napustio svoj kraj. Ni ovim krajevima nije mnogo mirnije. Romane na obali pljačkaju obri, divlji slavi pod vodstvom Volasa. Knez Tugomir prije nekoliko dana krenuo na kopno da pokuša smiriti situaciju. Vidio si sam kako je to završilo. Zahvaljujem, ja ne bih više vino. Nepristojno je, momče, ne pratiti domaćina u ispijenim čašama. Onda ću se prilagoditi vašim običajima. Molim vas, nastavite. Ovaj otok idealan je primjer suživota različitih ljudi. Ali vođa Barbara, Volas, neprekidno potiče nasilje među jezicima. Ponekad se čini da bi on najradije da se održi ovo stanje nemira. Ili bi mu bilo najdraže da se mi sami međusobno poubijamo. Molim te, pričaj nam o svom životu, ako ti nije teško. Ne znam ni sam kome sam se rodio. Ni u koje vrijeme.
Jedino što mi je od tog vremena ostalo je ovaj privjesak. Kad sam bio dojenčio, otuli su me psoglavci, koji je pobio čovjek imena Slaven. Čovjek kojeg sam oduvijek zvao ocem. Prošle godine u rano ljeto, kad sam se vratio s planina, našao sam zgarište i 2 mogile koje su krile moje djetinjstvo. Brat mog oca vidio je obojice, pa sam uzeo nekoliko potrebitih stvari i krenuo da se osvetim. Kratko vrijeme boravio sam u Sisci, a onda sam nastavio južno. U pobađu me hvatila studen, pa sam se smjestio kod jednog dobrostivog starca. Vuk je počeo pred zimu klati starčevu stoku. Ja sam se usprkos njegovim upozorenjima prostavio Vuku. Ozlijedio me rame, pa sam se polovicu zime oporavljao u postelji. A u rano proljeće sam preko planina došao do obale. Nevjerojatna priča i vjerujem ti na riječ, iako te u duši ne poznam. Ali ne mogu se sad upreti dojmu da si neke dijelove izostavio. Vi ste kršćani? Jesmo. Obitelj moje žene živi u Kristovoj nauci već 6 stoljeća. Naravno, nećemo ti zamjeriti ako si pogodin. Krista se dočekao radosno i srcem, ne zbog straha od tuđeg mača. Zahvaljujem. Ipak, nemojte mi zamjeriti što vam nisam sve ispričao. Neću nositi vašu kuću nešto što pripada drugom svijetu. Dobro onda. Pido, duša moja, mislim da je bilo vrijeme za počinak. Naravno, oče. Laku noć vam želim. Ne može čovjek preležati pola zime radi ugriza vuka za rame. Možda jesam kršćanin, ali dobro znam što je obitao od slavskoj noći. Ili to bio običan vuk? Moram priznat da ne znam, to je bio prvi i zadnji vuk kojeg sam vidio. Dobro, to je bilo dosta za večeras. Ne bi bilo u redu da se prvi put teško napiješ. Idemo spavati. Ustaj, junače, sunce sija, trava raste, cvijeće cvijeta, a ti spavaš. Ne može to tako, čekam te dolje da ti pokažem vrt. Je li istina da svi slavi vjeruju da će trenutak njihove smrti odrediti kakva ih vječnost čeka? Da, vjerujem da neću mnogo pogrišiti ako kažem da jest tako. Čak i ti? Čak i ja. Kako bi ti volio umreti? Volio bih svakako umreti sretan, u miru. Onda ću možda takav biti i poslije. Hrabra smrt u boju bi osigurala poštovanje i čast tamo dalje. Smrt u trenutku lijepog sna, to bi možda bilo i bolje. Tako bi bio zarobljen cijelu vječnost u svijetu koji je samo moj, gdje sam ja gospodar. Jesi li sigurna da želiš pričati o takvim stvarima? Tvoj otac će se zabrinuti ako sazna. Sigurna sam. Nastavi pričati. Bilo bi vrijeme. Ajmo polako. S Bogom. Lodomir! Lodomir! Vratili se visoki Bizantinci. Tražili su ga, znaš, rogatog. 4 konja, 5 mrtvaca. 4 konja, 5 mrtvaca. Mladiću iz Slavonije, kakvi posao te donosi ovdje na Kuriktu? Ljudi preko planina se osjećaju usamljenima u borbi protiv Vilsovih četa. Franci su došli u pomoć, ali još ih mnogo luta bez straga i sije strah među ljudima. Ovdje sam da vidim može li se slavski narod uzdati u pomoć moćnog Bizanta. Žao mi je, ali jednostavno nemam ljudstva. Ovdje situacija nije ništa bolja, uostalom. Slanjem vojske mogli bi se drastično pogoršati već delikatni odnosi sa Francima. Zahvaljam na večeri na vremenu koje ste odvojili za Hiro i mladića. Nadam se da vam nisam uzrokovao ikakve neugodnosti. Nema potrebe za ispriku. Meni je žao što Bizant ne može pomoći Slavima. Nadam se da ćete uživati ostatku boravka na našem otoku.
Ispravite me ako se varam, Vladomire, sine Vestoslav, ali vi niste iz ovog kraja. Tako je. Dolaskom na obalu upoznao sam svoju ženu, koju mi je nedugo zatim odzela strašna bolest. I ostavila me samog da se brinem za Elpiru. Ako smijem pitati, odakle znadeš ime moga oca? Svoje ime mi je priznao sam Vestoslav, kod svojeg ognjišta, daleko iza planina. I učinilo mi se da se mi jučer zatajao više od priče o Vuku. Kako je? Služi li ga zdravlje? Zdravlje ga služi, ali starska satire. Kad je zver prijetila, nikog nije bilo da ga zaštiti. Tek neki skitnica koga je puki slučaj nanio tim putem. Pustimo me da mu sinove vrati. Žao mi je oca, ali ne mogu se vratiti. Ovdje sam 3 puta čovjek kako sam tamo bio. A i zaključno me veže uz kneza Tugomira. Možda ću se jednom, kad njega više neće biti, vratiti domaćem ognjištu. Ako je tako vaša odluka, onda neka bude tako. Ali molim vas, slijedite glas svojem bratu. Možda će vam pokazati više samilosti vrijednom starcu. Dobro jutro, oče. Elpido, sunce moje, što ti se dogodilo? Mora da je neka bolest, jer ne mogu ustati. Slaba sam. Ivane, mislim da se ne varam kad kažem da ovo nije bolest. Jesi li primijetio one 2 ranice na vratu? Izgleda kao da je ugrizla neka otrovnica. Može biti. Mogla je dogmizati preko drva i ući kroz prozor. Vrijedilo bi provjeriti sobu, možda se još uvijek negdje skriva. Ovo nije mjesto za ozdravljenje. Odnesi je u vatri i položi na ležaljku. Svjež zrak i sunce, mnogo će je goditi. Nema je. Nigdje. Sve sam pretražio. Svaku pukotinu. Svaki kutak. Loše. Stanje se pogoršalo jučer. Kao da nema dovoljno krvi u sebi. Kao da neka zla sila siše život iz nje. Jučer su se razboljele 3 kćeri iz najbogatijih gradskih obitelji. Simptomi su isti kao i u Elpide. Ljudi vjeruju da to ima neke veze s tvojim dolaskom u grad. Knez Tugomir govori Svetni da to nije istina, ali da je moguće. I bez te nesreće mi slavi smo na lošem glasu. A sad? Kako bi bilo da napustim grad? Ako sam zbilja uzrok te bolesti, djevojke će doživjeti oporavak. A ako ne dožive, sumnjate spasti sa mene. Kad vide da mene nema, a bolest je još prisutna. Teško da će to tako biti. Ako odeš, a ode i bolest, još uvijek ćeš biti označen kao uzrok. Ako pak odeš, a bolest ti dalje ostane, optužit će te da bježiš i gonit će te. Što da radim onda? Ne znam, smislit ćemo rješenje do večeras, nadam se. Čekat ću te na molu kod lađe u zoru. Ako ne smislimo ništa, sutra odlaziš s otoka. Prošeći sada malo uza zidine, razbistri misli i budi oprezan. Razumijem. Vratit ću se prije noći. Dobra noć. Sjedni kraj mene. Ivane, vjerujem da ti nisi uzrok ovoga zla. Ako te je moj otac vjerovao dovoljno te pusti u svoju kuću, onda zaslužuješ i moje potpuno povjerenje. Kada bijesna svetina nagrne, ova kuća će ti biti tvrđa do posljednjeg trenutka. Počašćen sam što se toliko pouzdate u mene, ali odlazim.
Molite Boga da Elpidi donese ozdravljenje. Možda će sad blaže gledati na vašu kuću kad nema pogana u njoj. Samo mi dajte da bdijem zadnju noć uz nju. Vidi mrtvac. Ivane, moraš požuriti. Ovi barbari lakvenici su odlučili ne poštivati Tugomirovu volju i uzeti stvar u svoje ruke. Ajmo prema dokovima. Lađa je spremna. Gdje su? Nisam siguran. Mogu samo nagađati. Rekao bih da smo 20-ak milja od zapadne obale Histrije. Kako tvoja rana? Imaš jako veliku sreću. Zlotvor je promašio sve organe. Dobro sam je očistio i uspio zaustaviti krvarenje. Tražit ćeš svoju braću. Ne, ostajem pri odluci. Potražit ću Lađu i krenuti u Kuriktu. Pokušati objasniti knezu Tugomiru da ti nisi kriv za zlo koje je zadesilo grad. On je mudar čovjek. Vidjet će svetla razuma. Vladomire, došlo je do promjena koje bi mogle utjecati na tvoju odluku. Kakvih promjena? Tugomir je mrtav. Što? To ne može biti točno. Kako? Zlotvor se jučer vratio u naličju Tugomira, ali to stvorenje nije bilo čovjek. Osim ako postoji čovjek koji se kreće hlatkim zidom poput guštera i leti nošen vjetrom. Uhvatio sam ga i na posljedku sam u žaru borbe zario drven kolac u srce. To ne može biti točno. Možda je to bio netko ko samo sliči na kneza Tugomira. Priznajem, jedini koji je vidio našu borbu je onaj luđak, Boreslav. Ali mnogi građani su vidjeli Tugomirovo truplo. Pođi na Kuriktu i preispitaj te ljude, ako mi i dalje ne vjeruješ. Vidio si sam sa kakvim se ranama vratio Tugomir sa posjeta Velesu. Nitko, pa čak niti najsnažniji ratnik ne bi mogao preživjeti takve ozljede. Taj Veles je, čini mi se, mnogo moćniji nego ovdašnji ljudi misle. Izgleda da nema drugog izbora nego poslušati te. No sada je moja zadaća da obranim bizantske zemlje na obali od Velesovih napada. Kogod on bio. Kamo ćeš ti krenuti? Zapadnije od ovih prostora ti više nema slava. Onda ću sjeverno, pa na istok. Volio bi opet vidjeti svoje krajeve. Razumijem. Znam kako je to biti daleko od zavičaja. Makar i na kratko. Ne krivim te za Tugomirovu smrt. Izgleda da je on umro onog dana kad je susreo Velesa. Ti si ga, sve se čini, samo poslao dalje. Neka ti je sa srećom, Vladomire. Zelen juraj
izašao iza one gore u to ravno polje. Darujte, zadarujte, juru zelenoga, kuda juro odi, tuda polje rodi. Morana? Molim te, nemoj bježati. Slijediš me? Ni govora, ovdje sam sasvim slučajno. Ti si vjerojatno zadnja osoba koju bih očekivao ovdje sresti. Iskreno, nisam ni slutila da ćeš dospjeti dalje od jezera gdje smo se sreli. Dao sam ti obećanje da me vlastiti ponos nije natjerao da krenem dalje, još bi te dan danas čekao kraj tog jezera. Kako to si tako daleko od kuće? Što ti se dogodilo? Uspomeni iz okršaja sa zubatom zvjeradi. Ne bi toliko boljela da su me dovele korak bliže onome za čime tragam. Očekio sam da ti je otac govorio o mojoj potrazi za psoglavcima. Moram ići. Čekaj, zar opet? Jesam rekao nešto krivo? Morana! Reci mi barem kuda da krenem, ili da opet pratim tvoju pjesmu. Istok. Kako ide lov na psoglavce, Mariću? Nisam mislio da ću te ikada više sresti kad smo se rastali ljetos. Gotovo ni da će te put sam usmjeriti u moje krajeve. Moram priznati da nisam ni sam očekivao ponovno posjetiti bilo koje mjesto kroz koje sam kročio. Mora da imaš pregršt zanimljivih priča sa svog putovanja. Kad bi vam ispričao sve što sam doživio, činilo bi vam se da me mašta jača od zdravog razuma. Zaboravljaš s kim razgovaraš, mladiću, pošto je ništa što bi mene moglo iznenaditi. Kad bolje razmislim, mislim da sam te trebao upozoriti na sve što slavska noć skriva kod našeg prvog susreta. Nema ni mi sasvim sigurno ni sa strane. Čak mislim da su me borbe sa čudnovatim vukodlakom i zubatom nema ni svekle ostavile jači nego što sam bio. Ali nemoj misliti da si imun na svo zlo samo zato što si izvukao živu glavu iz svojih dosadašnjih okršaja. Čak i na izgled obične stvari s kojima se ovdje možeš susresti nisu uvijek onakvi kakvima se čine. Vjerujem da si upoznao Vodana ako si se zaustavljao pokraj jezera prolazećim ovom šumom. Svoju pojavu obično ukrasi zamanim ženskim likom. Mudro se odlučio kada si odbio ući u vodu. To bit će već godinama vreba neoprezne kupače, da učine od njih robove na dnu jezera. Još uvijek ti venama kolotrov koje ti je Neman u planinama prenijela. Da. Zubata Neman svekle nije ništa više nego poboljšani vukodlak. Za njegovo stvaranje potrebna je osoba koja će svoju dušu predati svojevoljno. Na svu sreću djelovao si mnogo prije nego što je ikakva veća šteta bila učinjena. Znači, ipak znate nešto više, Velesu, nego što ste mi dali naslutiti o našem prvom razgovoru. Volio bih znati nešto više o tom neprijatelju na kojeg sam se namjerio. Naravno, dobit ćeš moje znanje i pomoć, jer bo nisi sam na ovome ratu. Još, kad je bilo svemira i kad vrijeme nije počelo teći, bio je on, Svebog. Svom mišlju stvorio je sve što možeš vidjeti oko sebe, čak i sam život. Stvorio je bogove da uživaju plodove njegove misli i da mu se pridruže u oblikovanju svijeta. Nastanili su se u drvu života, uskoro stvorene oštvorenja koje su mogle razmišljati i razvijati se. Bogovi su shvatili da su moćni od tih novih bića, a njima se javila težnja da im vladaju. Nastala je misao da čak i bogovima treba netko vladati. I nije prošlo mnogo vremena kad je drvo života gorelo u plamenu. Oni koji su htjeli kralja pridružili su se Svarogu, dok su se oni koji su smatrali da treba vladati najmoćniji pridružili Čenbogu,
On je na svojoj strani dobivao divove, zmajeve i ostala bića koja su drugi bogovi prezirali, i rat je krenuo loše po Svaroga. Za prekretnicu rata odgovoran je upravo onaj kojeg ti tako revno želiš lišiti života, Veles, najstariji sin Svarogov. Njegova mudrost i sposobnost osigurale su mu visoko mišljenje među bogovima. Je predodređen naslijediti tron. Jednog dana je susreo čovjeka, kako je to biće nazvao u tim ranim danima. Jedna odvažna ideja koja bi mogla promijeniti tog rata javila se u Velesovu umu. Bogovi su nerado pregazili svoj vlastit ponos i poučili čovjeka da im bude sličan. Veles je počeo tako da je čovjeka naučio govoriti i pisati, obrađivati zemlju i graditi kamenom. Dar vatre koji su im bogovi nerado prepustili najviše su vrednovali. Na posljedku ih je naučio baš ono za što su bogovi trebali ljude. Kovati oružje i kako ga upotrijebiti. Moraš shvatiti, čovjek u ratu snagom nije bio ravan ni najslabijem biću pod Čermagom. Zato Čermag u početku nije ni smatrao ljude tolikom prijetnjom. No, nakon što bi ih u ratu poginulo 10.000, za 20 godina bi ih već 2 puta toliko bilo pod novim oružjem i spremni za borbu. Veles se neizmjerno vezao za čovjeka, boljelo ga je srce kad je gledao kako ljudi preuzimaju najveći teret rata. Na jednoj od njegovih dugih šetnji Veles je susreo Čermaga glavom i bradom. Čermag je pričao mudro i slatkorječivo, izrazio je svoju zabrinutost za ljude. Velesu nije bilo teško ukrasti jedan plod prvotnog stabla i donijeti ga Čermagu, koji je dobar dio svoje moći prenio njega prije nego što ga je predao ljudima. Prije tog dana čovjek je mogao živjeti jednako dugo kao i bilo koji bog, no tog dana imao je moć za koju je bio preslab. Veles je izgubio pravo na tron koje je tada prešlo na njegovog mlađeg brata Peruna. Bio je hrabri i skromni i gledao na ljude jednako blagonaklono kao i Veles. A ljudi, sad kad su imali izbor, ipak su najradije njega slijedili u boj. Čermag je bio poražen, odlučeno da će svi bogovi i sva njihova djela napustiti svijet. Veles je odbio napustiti svijet kad je većina bogova već otišla. U njemu se razvila želja za moći i vladavinom nad ljudima i cijelim svijetom, veća od želje svih bogova prije njega. Peruna je zapao zadatak osloboditi svijet Velesa. Uspjeli. Ljudi će napokon živjeti u miru i slobodi koju zaslužuju, naravno, ako će upravljati svijetom skromnije i razumnije od bogova iz starina. Što te umorilo, mladiću? Kovao sam nešto. Oružje mislim. Odbijao sam uzeti odmor. Zašto? Rat je predamnom. Ne mogu u borbu bez oružja. Istina, ne možeš. Pođi za mnom. Izgleda poznato? Naravno, ja sam ga lično iskovao. Ne, nisi. Oružje s kojem je mladić mnogo sličan tebi. Tek nekoliko dana prije nego što je krenuo u rat. Prije više od pola tisućljeća, vjerujem. Ja sam ga upoznao na jednoj od mojih mnogobrojnih šetnji šumom. Bio iznimno hrabar i hvaljen čovjek. Rat je došao bliže. Barbari su zaprijetili sjevernoj granici Panonije. Vojska je bila previše raštrkana i samo jedna legija bila poslana na višestruko brojne neprijatelje. Što je bilo poslije bitke? Kako je bitka završila? Poslije? Nije bilo poslije za njega. Bitka je krenula upravo onako kako su svi očekivali. Umro je na rukama svoje žene teško ranjene. Smatrao je da je izdao svoj narod, državu i svoje bogove tim porazom. Odbio je napustiti ovaj svijet u miru kako priliči čovjeku.
Možda upravo to razlog zašto ti njegova sjećanja progone snove. Zašto baš moje snove? Nema više Ilira za čim Mir bi se ja mogao boriti. Ja sam slav. A nije se on borio samo za Ilire, već za sve ljude. On je odanost dao jedinoj ideji mira i pravde. Za sve ljude koji je žele. Shvatio je da su svi ljudi u suštini jednaki. Što ovaj simbol predstavlja? Taj simbol je on vidio u snu. Njega su baš poput tebe mučile more o bitkama izvan njegova vremena. Toliko puta je sanjao istu bitku da je već u detalje zapamtio izgled oružja s kojim se koristio. Ovog oružja? Vidiš, to dokazuje da taj mač ne pripada njemu ništa više no što pripada i tebi. Ali, pazi, jer ponekad se čini da mač ima svoju volju. I sad kad znaš povijest svog neprijatelja i posjeduješ oružje za borbu protiv njega, napokon možemo raspraviti o tvojem načinu borbe protiv Velesa. Imaš li neki određeni plan? Naravno. Tražit ću Velesa i uništavati mu podanike. Jednom će biti primoran da se osobno suoči sa mnom. Koliko sam shvatio, ubiti Boga je jednako kao i ubiti čovjeka. Samo mnogo teže. Takvim načinom, Mladiću, bojim se da ne bi izdržao niti mjesec dana. Ljudi s idejama mira već su na putu u ove krajeve. Tvojim načinom Velesa bi primorali u otvoren rat, u pojmu više godina. Na raspolaganju, bojim se, imamo samo mjesece. Čak i ako uspijemo ubiti Velesa, moramo paziti da kršćani njima slične sudjeluju u ratu. Zamisli ljude koji šire ideje ljubavi i mira, mačem u ruci, ko će njima vjerovati. Pa zašto su kršćani toliko bitni? Zašto će oni biti koji će baštiniti ovaj svijet? Mladiću, ti ne pripadaš ovom vremenu, ovo vrijeme pripada njima. Ti nisi ništa više od zaostatka vremena. Relikvija, baš poput Velesa i mene. Kršćani, oni su dovoljni jedni drugima i ne traže ono što više ne pripada ovome svijetu. Ali, kako će pratiti svoj naum ako nemam zdahom vatre prijeti njihove djeci? Uzet će oružje i odbiti spustiti ga. Kada im nestane neprijatelja, ostane navika rata, okrenut će se jedni na druge. Još uvijek ne shvaćaš kako je ljudsko srce podložno kvarenju. Skrenuli smo s teme. Govorili ste da za moj plan nema vremena. Držim da imate nešto bolje na umu. Naravno da imam. Sutra ćemo biti dovoljno blizu da Perunovu planinu vidiš iz daljine. Krenut ću još na vrh i pokušati nagovoriti gospodara Peruna da krene u vojni pohod. Uspjeti, naravno nećeš, ali zadovoljit ćeš se time što će ti pokazati put do Velesa. Da, problem riješiš osobno. Ako je uspijem navesti Peruna da mi oda Velesovu lokaciju, na koji način ću se boriti protiv Velesa? Kako budem znao njegove taktike i oružje? Veles ne želi vojnu pobjedu, on želi samo moć. Ovaj svijet se sastoji od onoga što vidiš i što postoji. Onog što vidiš, a ne postoji, onog što ne vidiš, a postoji. Veles će svo troje iskoristiti u borbi protiv tebe. Sjećaš li se s čim su ljudi najviše povezivali Velesa? S mrtvima. Pa tako, s mrtvima. Što se duša tiče, tu Veles nema nikakve kontrole, ali kosti, trupla i sjene mrtvih rado će pratiti njegovu volju. Kuća se kretala. Nekoliko milja sam udaljen od mjesta gdje si ušao. Nisam primijetio. Naravno da nisi. Prekrasno jutro. Malo ljudi shvaća iscijeljujuću moć sunca nad duhom i tijelom. Izgleda kao nešto već viđeno. Da, izgleda kao planina oko koje sam prolazio prošle godine. Igrom slučaja, upravo je to Perunova planina. Jedna od mojih zanimacija od uvijek je bilo navođenje onih koji putuju mom šumom na krivi put. No kod onih upornijih poput tebe, put se mijenja sam po sebi. Drveće, stijenje, sve se premješta da uskrati put do vrha. Samo jedno sam pogriješio u svom poslu i ne žuri mi se ponoviti istu pogrešku. Ali mislim da pametno sudim kad smatram da ti nisi prijetnja za Peruna. Razgovarali smo mnogo o tome kako poraziti neprijatelja. Ali jedno nisam uspio shvatiti.
Zašto vi polažete toliko vjere u mene? Nisi ti toliko lud koliko su ti dijela. Sad kad smo došli do toga moram priznati da sam bio obavješten na tvoj dolazak. Od koga? Od idlijskih bogova. Daleko su vidjeli. Dalje od ikog. Vidjeli su zmiju na svojoj zemlji. Također su vidjeli osobu koja će je poraziti. Kako bi vi prepoznali tu osobu? Izrečeno je proročanstvo u kojem su spomenute okolnosti i priroda tog pojedinca. Oprosti, ali mislim da bi samo naškodilo da ti sad do riječi ispričam cijelo proročanstvo. Prije što kreneš, moraš znati da znanje i oružje koje sam ti dao nisu besplatni. Znanje ti da kako ne usudim naplatiti, ali maš ću te izdati prvom prilikom ako mi uskratiš nadoknadu koja mi s pravom pripada. Kakvu nadoknadu? Bez brige nije ništa što će ti trebati. Samo taj privjesak. Ali to je jedino što mi je ostalo od moje najranije povijesti. Bez toga možda nikad neću otkriti svoje korijene. Sasvim točno. Kad izvršiš svoj zadatak, ja ću ti ga vratiti. Će biti moje osiguranje za tvoje iskrene napore. Sada moraš poći. Na putu će ti se pridružiti suputnik. Tvoja zadaća će poraziti Velesa i dokraćiti ovaj rat. Njemu je jedino da se pobrine da ti ne umreš prije nego izvršiš svoj zadatak. Sad s Bogom. S Bogom. I pozdravite Moranu od mene. Izgledaš razočarano. Očekuješ nekog ovako duboko u šumi? Možda. Oprosti mi, ali u žurbi. Zar ni trenutka nećeš izdvojiti za razgovor sa neznancem? Dobro. Trenutak neće škoditi. Još mi nisi rekao koga si očekivao sresti. Niti neću. Shvaćam, i ja bi bio nepovjerljiv prema strancima da sam na važnoj zadaći. Pogotovo ako ih sretnem u divljini. Zboriš jako pronicljivo za takvu mladu osobu. Godine lako mogu zavarati čovjeka. Da kojim slučajem izgledam stariji? Bi li to značilo da zaslužim nešto više tvojeg poštovanja? Naravno da ne. Čovjek može na različite načine zaslužiti poštovanje. Način na koji ste zaslužili moje poštovanje će uvelike promijeniti moje ponašanje prema vama. Pojasni. Ako ste svoje godine utrošili na poboljšanje ovog nesretnog svijeta, onda ste doživljavali samo poraze, a samo budala traži poštovanje za svoje neuspjehe. Ako pak ste svoje godine utrošili za vlastito dobro na štetu drugih, onda ćete dobiti udarac moje oštrice. Onda, jesi li moj neprijatelj ili budala? Naravno, budala nisam. Zašto već nisi potegnuo svoj mač na mene? Niti si pokušao pobjeći, niti si nasrnuo na mene. Do sad mi nisi dao neki razlog da nasilno prekinem ovaj razgovor. Pošteno. Jedna stvar mi nije sasvim jasna. Ako bi bio voljan razjasniti, znaš li ti tko sam ja? Ne. Usudim se samo nagađati. Nagađaj, molim te. Veles. Tako je. Mora da si onaj mladić u kojeg je Lešak uložio toliko povjerenja. Iako ne vidim zašto on misli da ti predstavljaš bilo kakvu prijetnju za mene. Da se ne moram boriti s tom. Time će vrijeme samo pregaziti. Možda. Ali vredi se suprotstaviti takvima kao što si ti. Da svoj život daš za laži i manipulacije starog vještaca. To nije u redu. Meni je lagao. Ali ja sam neprijatelj. Što je lagao? Što misliš zašto ti je oduzeo jedini spomen na korijene? Zna da postoji velika vjerojatnost da ga neko prepoznaje i kaže što je njemu sve što te zanima. Vjerojatno te uvjeruje da si ti taj kojem je predodređeno završiti rat. Proročanstvo je izrečeno, to je istina, ali ti si taj koji će samo započeti bitku. A umrićeš mnogo prije nego što rat završi. Možda. Sasvim nebitno zapravo. Ja jesam tvoj neprijatelj, ali moji razlozi su moji. Perion ratuje zbog svojih razloga, Lešak zbog svojih. Nema ni istine ni laži kojim oni mogu utjecati na mene. Zašto ti ratuješ sa mnom? Koji su tvoji motivi? Moji roditelji su poginuli pod ruku tvojih slugu. Zašto onda mene držiš odgovorim? Zašto se ne osvetiš na počiniteljima? Ja ću vrlo rado pronaći odgovorne među svojim ljudima i dovesti ih tebi pred sud. Ali oni su radili po tvojim naređenjima.
Koliko je još bilo takvih pripada i razbojstava? Koliko si napada naredio da uliješ strah i osjećaj bespomoći u slave? Previše. Mnogo previše. Srce mi boli kad moram izdavati takva naređenja, ali bojim se da je prečesto to neizbježno. Vjerojatno je takav slučaj bio i s tvojim roditeljima. Osjećam veliku ljutnju u tebi. Ljutnju koju nisam samo ja mogao prouzročiti. Zanima me, što je uzrok tolike tvoje mržnje? Reci mi, ćemo li svi mi biti uništeni samo da osjetimo tvoj bijes? Vrati se sa mnom, Ivan. Ja znam potpuno istinu o tvojem porijeklu. Znam odakle si od koga potičeš. Pridruži mi se da zajedno obranimo ovaj svijet od Peruna. Znaš što će se dogoditi kada Perun pobjedi? Ti napokon odlaziš. Ne samo ja, nego i meni slični. Čak i ona. Lešokova kći. On te ne spominje. Moreno. Ne spominje, ubiću te gdje stojiš. Žao mi, Ivan. Žao mi je što stojiš ovdje kao moj neprijatelj. Lagali su nam, tebi i meni. Lagali su nam čitav rat. Nije pošteno. Poslam da sad dolazimo do vremena kad me sasjećaš. Usprkos tome koliko god bih htio, neću. Zašto? Bio ti crna sila, ubojica i zlotvor i dalje si nenaoružan stranac koji ne pruža otpor. Počet ćeš samo na vrh gdje ću te predati Perunu. Bojim se da si u zabludi. Nećeš tako lako dobiti bitku protiv mene. Mislim da je došlo vrijeme da umreš. Kako je? Živ je. Iako nije bio sasvim tako prav, sam ga pronašao. Veles? Odnio u svoju rupu prije nego što je riječ o njegovom prisustvu stigla do Peruna. Kakve su mu ozljede? Krvari iznutra, mnogo rebara mu je polomljeno. I teško je izudaran. Za sve to mori ga i groznica. Groznica će ga proći za tjedan. Možda da za mjesec dana već će mu i kosti zacijeliti. Za pola godine bit će kao nov. Nemamo toliko vremena. Otac je izričito naglasio da mladić mora do kraja mjeseca stići na vrh Perunove planine. Okrutno je to što činimo, brate. Njegovu bol teško je samo gledati. Ne usudim se ni zamišljati kako ju je podnositi. Izdržat će on. Drugačije on, znaš. Puno drugačije od svih onih samoprozvanih junaka koje susrećemo u našim šumama. Znam. Što ćemo sada? Ja ću se brinuti o njemu koliko mogu. Kada malo prizdravi, krenut ćemo dalje po planu. Ti moraš krenuti njegovim stopama. On je na svom putovanju stekao mnogi prijatelje. Mi se ne možemo sami odupriti Velesu. Volim te. Ako je otac i imao ikakvih sumnji, više ih ne treba imati. Mnogo ih je palo pod Ivanovom oštricom. Možda ih je bilo više, ali bio im je ravan u snazi.
Hodaj sa mnom. Okupi sve ljude koje imaš, gdje god da ih imaš. Okupi ih sad. Za 2 tjedna moramo biti spremni za posljednji odlučujući boj s Perunom. Gospodaru. Sve ljude, za 2 tjedna. Imamo rat za dobiti. Gospodaru, nemamo dovoljno ljudi za otvoreni rat. Pod ovom gorom utaboreno je jedva 1000 ratnika. Dajte mi bar 2 mjeseca da s daljeg istoka dovedem više 1000 slavskih ratnika. Nemamo izbora. Morat će biti dovoljno. Vrijeme radi protiv nas. Ako smijem pitati, što nas tjera na takvu žurbu? Izgleda evrijsko proročanstvo ipak bilo istinito. Na vlastite oči sam vidio tog mladića. Kaže da je smrtan, on uporno odbija umrijeti. Moramo uništiti Peruna prije nego se ujedine, što nam nedostaje mnogo vremena. Ne bi li tada bilo pametnije poslati svu tu silu na mladog smrtnika? Ne bi. Majić je pokazao izniman raspon svoje moći. Nema smisla trošiti snagu na nekoga ko će jednako umrijeti pregažen zubom vremena. Perun s druge strane je otporan na prolaznost vremena. Moramo uništiti Peruna sad. Što je smiješno? Ne znam. Možda je to što sam i dalje živ. A možda je to što nje opet nema. Oprosti mi, ali mogu da se ne nasmijem. Sasvim razumljivo. Mada moram te upozoriti da postoji puno smiješnije stvari na ovome svijetu. Na primjer, za tjedan dana moraš krenuti na put. Na put? Za tjedan dana? Znaš, kad sam bio na moru, poznao sam jednog pristojnog i dragog čovjeka. Imao je mnogo nezgodan napitak. Sad mi je tako što baš prijalo. Šteta. Nema mi se sada ovdje samo sažaljevati. Evo, možeš li se uspraviti? Mogu. Ambrozija se zove ovo piće. Napravljeno je, vjerujem, od zadnjih plodova drva života. Neko će ljudima moglo podariti besmrtnost. Sada samo brzo ozdravljenje. Uzimam vrijedno piće od tebe. Nisam te ni upitao za ime. Ime mi je Andes. Vjerujem da ti je Lešak spomenuo kako ću ti se pridružiti na tvom putovanju. Žao mi je što sam umalo zakasnio. Što se točno dogodilo tog dana? Koliko uopće vremena prošlo? Manje od tjedan dana. Snažan si ti, momak. Većina ljudi sa ovakvim ozljedama i mjesecima ležala u krevetu. Naravno i Ambrozija odradila svoj dio. Ti si se cijelo ovo vrijeme brinuo o meni. Imao sam malu pomoć. Začudio bi se koliko dobro Morana poznaje ljekovito bilje ovih krajeva. Znaš što hoćeš pitati? Ne, nije ovdje. I ne, neće se vratiti prije no što ti kreneš na put. Zapravo, toliko sam i sam naslutio. Ima ona neku svojstvenu naviku nestajati prije jutra. Kako ti? Da ne znam bolje, rekao bih da mi je ovo pomoglo. Ideš van? Da, idem van. Sunce gdje živimo je mjesto. Iz Hranačke je dovedeno dovoljno svećenstva za uspostavu 13 novih župa. Mislim da je došlo vrijeme i da to pitanje riješimo. Jedina prepreka su vijesti koje govore da u tom kraju još uvijek obitavaju neke manje avarske čete. Odgodit ćemo uspostavu župa. Ne, mislim da zbilja nema potrebe za time. Istina je, u svrhu zaštite svećenstva mora zatražiti bar 300 naoružanih slava. Ali samo dok se sjevera ne pristigne Hranačka vojska. Nemamo dovoljno ljudstva pod oružjem. Glavnina naše vojske ratuje na sjeveru. Unovačite seljake, građane, bilo kog. Za 3 dana ti ljudi moraju biti pod oružjem i spremni za pokret. U redu. Osobno ću se pobrinuti za to. Zahvaljujem. Mislim da nemamo više što za raspraviti. Laku noć mu želim.
Jugur? Da, ja sam. Koliko ljudi si skupio? 300-tinjak slava, možda još nekoliko stotina franaka uspijem odvojiti od njihovih garnizona. Ne duže od tjedan dana i već će početi pristizati k Velesu. Malo je to. Ne mogu ih više skupiti. Koliko ih je pristiglo po tvojem zapovjedništvu? 1200 avara i slava. Još nekoliko će da trebalo bi pristići ovih dana. Dobro je. Ima tamo i sva sila onih kojima Veles osobno zapovjeda. Moram krenuti. Treba skupiti još vojske. Imamo daleko veću brojnost, ali ne smijemo zaboraviti da Pero ne napadamo. Gromimo u nju. Neka nam je sa srećom. Znaš, već neko vrijeme te želim nešto zatražiti. Pozdravi mi Sirmi, hoćeš li? Izvješće. Trenutno raspolažemo sa 62 pješaka te tucet lakih konjanika. Do sutra prije podneva imat ćemo još 100-tinjak ljudi. Je li poznat smjer prema kojem mislimo napredovati? Napredujemo sjeverno. Moramo sustići misionarske kolone prije nego što upadnu u avarske zasjede. Još nešto? Da, gospodaru. Došao je jedan čovjek te zatražio razgovarati sa vama. Kaže da dolazi iz Kurikte. Bizantinac? Ne, Slav po imenu Ladomir. Tvrdi da je bizanski namjesnik u Kurikti. Pošalji po njega. Dobra Kob, gospodaru Ljudevite. Dobra Kob i tebi, brate. Što te dovodi u Sisciju? Ovdje sam sa oko 150 naoruženih Grka i Slava sa Jadranske obale. Tvoje izvidnice bi ih otkrile prije ili poslije, pa sam mislio da te obavijestim prije nego što itko nastrada. Bizanska vojska na franačkoj zemlji. To bi vrlo lako moglo prerasti u nešto ozbiljnije. U istinu. Ne vidim način kako bi mogli izbjeći sukob ako franačka vojska sazna za vas. Putujemo bez vidljivih oznaka pripadnosti i trudimo se ostati neprimjećeni. Imamo neprijatelja s kojim bi voljeli zapodijenuti boj na vašoj zemlji. Ti bi ga mogao znati pod imenom Veles. Nekim čudom i ja sam se nabirao na bitku s Velesom. Iako do prije par dana nisam ni vjerovao da on postoji. Ljudi ovog tabora to ni ne znaju, a sutra kreću u rat. Ako već imamo isti cilj, zamolio bih te da dopustiš da nam čete putuju zajedno. Mnogo bi značilo za moral mojih ljudi da vide da u ovome nisu sami. Reci mi, brate, ti si uvijek bio pametniji i iskusniji od mene. Da li stvarno srljamo u bitku sa Bogom iz davnina? Ne istog onog Boga s kojim nas je Vjestoslav plašio kad smo bili djeca. Znaš da ne bi nikad doveo svoju mlađu braću u opasnost, da za to nema prijeke potrebe. A samo jednoj osobi vjerujem da uz mene može obaviti ovaj zadatak. Kako ćemo znati koji je naš put? Trenutno nam je cilj presresti mladiće zasluga što će Veles napokon ugledati svoj kraj. O njemu ću ti više pričati kad krenem. Bez brige. Imamo vile na našoj strani da nam kazuju put i sunce i mjesec da nam ga svijetla. Ne bismo bili slavi da nam treba više od toga. Tko ide? Mene znadeš, a ovo je prijatelj. Njega ćeš pustiti, a ja ću ovdje čekati dok on ne obavi posao sa našim gospodarom. Ne smijem ga pustiti. Naredbe. Naravno i sam znadeš da kroz ove vratnice nije prošao stranac već skoro 2 desetljeća. Junače, moj rat ide kraju. Neće proći ni godina dana, već će se ponovno naći u žaru borbe. Iznimno je važno da ovaj mladić odmah razgovara sa našim gospodarom. Uvjeravam te da će on proći kroz ove vratnice, stajao ti na putu ili ne. Momci, nemojmo se prenagluti. Nisam izrekao nikakvu prijetnju. Pusti mladića da prođe, a ja ću preuzeti svu krivicu. Tako nećeš biti kažnjen, da bi mladićevo zadržavanje lako mogao platiti životom. Dobro onda. Nadajmo se da će Perun biti pun razumijevanja. Još nešto. Perun je zlovoljan, sad već skoro 20 godina. Žalo je za preminulim sinom i suprugom.
Možda će izgledati mirno, ali u njemu vlada oluja bijesa koju je bolje ne izazivati na vidjelu. Oprezno, mladiću. Kako si prošao stražu? Živi su, ako na to misliš. Dobri su oni momci, nerado me pustili. Onda si me ukazao na glas razuma. Što razum nalaže? Nalaže da nema smisla poginuti samo da se mene spreči da obavim svoje poslove s tobom. Svi su to uvidjeli. Bilo bi vrijeme da to uvidi i Perun Gromovnik. Kakvi poslovi? Napori ratne prirode. Moj neprijatelj Veles je i tvoj neprijatelj. Navodno, to nas čini saveznicima. Ovdje sam da uredimo posljednji plan koji će okončati ovaj rat. Neće biti napada. Protiv Velesa nema pobjede. On ima vojske raznih naroda od mora do mora, ja imam tek 100-tinjak vernih junaka koji niti stranca ne mogu spriječiti da mi uđe u dvor. Za zbilja očekuješ od mene da ću ja svoje ljude poslati na njega da se rasprsnemo kao ljudski životi ohrid vremena? Naravno da ne očekujem, ali u svom kratkom životu vidio sam ljude koji su toliko toga izgubili. A svejedno su se borili hrabro i valjano. Ti s druge strane, koji nemaš više ništa na ovom svijetu za izgubiti, ti se borbe zgražaš i bežiš od nje. Neću kazati ništa više. Mogu bi se smatrati uvredom. Postoje ljudi koji se aktivno bore protiv Velesa, da tebe očekuju da prijeđeš otvoreni rat protiv njega. On je osobno hodao podnožen tvoje planine, na tome strele tvoje, a ti nisi učinio ništa. Razgovarao si sa Velesom? Jesam. Jesi li ga pokušao ubiti? Prikazao se kao nenaoružan dječak, pa nisam podigao oružje na njega. Je li rekao što god o meni? Nijednu riječ. Govorio je o drugim, opasnim neprijateljima. Ni za mene nije smatrao da sam nešto osobito važan i predvidio mi je skoru smrt, što se baš i nije dogodilo. Pokušaj držati. Evo, ti ne možeš niti držati ovu sjekiru, a ja se sve bojim da će mi za Velesa biti potrebna veća i teža. Dosad sam čuo što drugi očekuju od mene. Što ti očekuješ od mene i s kojom svrhom si zapravo došao ovdje? Ono što od tebe traži neće te koštati nijednog jedinog života. Sve što od tebe traži me da mi pokažeš gdje je Stole i Veles i odakle dolaze njegove čete. A ostalo je moja briga. Kakva je točno priroda tvog neprijateljstva prema Velesu? Ubio je drage mi ljude, to jest njegovi ljudi su. Osveta je znači. Reci mi, na kome se treba osvetiti da je pravda bila zadovoljena? Na onome koji je izrekao naređenja ili na onome koji su ga izvršili? Osveta je veliko zlo, ali ja se ne osjećam dužnim pravdati svoje zločine. Na kraju krajeva, oni mogu uništiti samo mene i Velesa. Prati. Gledaj, tamo. U onoj gori stoluje Veles. Preblizu, rekao bi čovjek. Pomisla to dokazuje njegovu moć i prkos. Ja znam da za mene ljudi kažu da živim u bijesu ljutnjih zadnjih godina, ali taj bijes nije ni približno ravan tvome. Koliko je samo neprijatelja slabe sreće bivalo uništeno zbog tog bijesa? Jedan premalo. Ti nisi ljudskog roda. Ne. Mnogi bi je svrstali pod vilenjake. Stari Lešet je moj otac. Morana je tvoja sestra? Da. Vrlo smo bliski, iako sam stariji od nje 100 godina. Zašto si to skrivao od mene kod naših prijašnjih razgovora? Pa, jednostavno nisam imao osjećaj da je to toliko bitno. Zapravo, mislio sam da je ti to moglo skrenuti misli sa naše prave zadaće, kao što i jest. Istina. A kako to da ti tako samouvjereno razgovaraš s Perunovom stražom? Nekoć sam bio jedan od njih. Perunova straža sastavljena je mahom od prvotnih ljudi, mnogo vjekova starijih od mene. No mnoge vještine koje sam stekao na putovanjima kada sam otišao od doma, dobro su im došle u određenim kritičnim trenucima. Imam nekoliko pitanja koje sam već postavio raznim ljudima. Mislim da mi je većina izbjegavala kazati istinu. Pitaj, Ivan. Tko pita, taj ne skita. Dobro.
Zašto se uopće vodi ovaj rat? Zato jer je Veles ostao kada je bilo vrijeme da se ode. Zašto je Lešak protivnik Velesu? Jer smatra da ovaj svijet sad pripada ljudima. Da će oni sebi stvoriti mir i blagostanje. Hoće li napraviti mir? Ne vjerujem. Ima onih koji pokušavaju, ne mogu reći da ih nema. Ali po pravilu takvi završe na križu ili bivaju uništeni na neki drugi mučenički način. A ja? Vjeruje li itko da mogu poraziti Velesa? Dobro, kad bolje razmislim, ne želim znati. Mogao bi dobiti dojam da sam badava propješača 100 milja. Koliko još do planine? Ide noć. Rijeka je preduboka da bismo je mogli prijeći na nogama. Malo dalje uz rijeku se nalazi most. Po noći je on jako čuvan, po danu malo manje. Bolje se sutra boriti, bit ćemo odmorni. Baš sam sanjao. Znam kad mi se rodio sin. Nisam siguran zašto. Možda je onaj mladić podsjetio na njega. Pustio si ga ovdje. Naravno da jesam. To odluku neću nikada požaliti. Zašto? Mladić nema ni 20 godina, a već je svladao 2 vukolaka. Nema naznake da kani stati. Postoji jedna stvar koja ga opredjeljuje od ostalih takvih junaka. Ovo si mu dao jednom davno. Izgleda da ga je Putin izgubio. Nisu ga psoglavci ubili na vrijeme. Izgleda nisu. Ja sam ga opet poslao u smrt. Ne razumijem. Psoglavske kontrole su uobičajene na ovome mjestu. Ovim korakom bi trebali do sumraka stići do vrha Velesove planine. Dosad nismo sreli nijednu psoglavsku patrolu, nijednog stražara. Jesmo li sigurni da nas se Perun poslao u pravom smjeru? Ovo je Velesova planina. Nadam se samo da nedostatak patrola nije neki podli Velesov trik. Izgleda da je gromovnik u bijesu odlučio srušiti planinu munjom i sjekirom. Nemoj im buka. Zašto ne? Unutra je sve puno bijesova. Žive dolje u podzemlju gdje sve. To isti je na gori. Vel se možda krije unutra pod zemlje? Sumnjam. Priča se da su čak i bogovi gubili razum u dodiru s tim bićima. Pada noć. Nema koristi dalje tragati za psoglavcima. Prenoćit ćemo na vrhu. Očito da nam ovdje ne prijeti nikakva opasnost. Ustajemo pred zoru. Onda ćemo vidjeti kuda ćemo dalje ići. Kamo sada? Opet u potragu, pretpostavljam. Gledaj! Sela! To gore sela! Velesova vojska napreduje pre Perunove planine, kupi stvari, idemo!
Znaš da ovo nije zadnje od Velesovih vatri. Znam, ali nitko ne zaslužuje sudbinu kakva je te ljude dohvatila. Ovo mjesto više nije na izvornom putu kroz ravnicu. Izgleda da je Veles odlučio prići Perunovoj planini šumom. Kad bih morao pogađati, ovdje je barem 500-tinjak ljudi. Predlažem da skrenemo u šumu, kako bismo mogli napasti sa brda pod okriljem mraka. On nije ovdje. Tko nije ovdje? Pa vidim čovjeka. Samo jedan bijes dovoljan je da potkopa duh i volju čovjeka, a ovdje ih je mnogo, mnogo više. Biće ih još. Ovaj čovjek nije jedini. Nije. Za uznemirenog čovjeka poput tebe predstojeći put bit će strašniji od 4 mračnih podzemlja. Neću dozvoliti da mi vlastiti zloduzi nalažu što da činim. Nastavljamo dalje. Imao sam ženu i 2 malene djece. Zbog tebe me nikad više neće vidjeti. Kako će odrastati bez svog oca? Govori li on istinu? On ne postoji. On je prikazan načinjava tvojih sjećanja i osjećaja. Može znati samo ono što ti znaš, ništa više. Nisam znao. Napali ste djevojku, niste mi ostavili izbor. Sve je to bio nesretan slučaj. Takav nesretan slučaj bio i s tvojim roditeljima. Reci mi, ćemo li svim biti uništeni samo da osjetimo tvoju mržnju? Da si ti otišao kad te je bilo rečeno da odeš, nitko ne bi trebao biti uništen. Svi oni ljudi, svi su mrtvi zbog tebe. Moj sin ne bi mogao učiniti toliko zla. Ne, ti nisi moj sin. Odlazi od nas. Ne vidim kakvu opasnost on misli da ti predstavljaš za mene. Ja se ne moram boriti s tobom, tebi ću mi samo dotući. Svoj život daš za ništa, to nije u redu. Svoj život daš za lažu manipulaciju starog vještica. Još je manje u redu. Zamjeri me, ali mislim da bi samo škodila ti sada do riječi i isprepićem cijelo proročanstvo. Vjerujem da ti je rekao da si ti taj za kojeg je predodređeno završiti rat. Ti ćeš samo započeti bitku, poginućeš mnogo prije nego što rat završi. Ti ne pripadaš ovom vremenu, ovo vrijeme pripada njima. Veles će protiv tebe iskoristiti ono što vidiš i što postoji. Što vidiš, a ne postoji. I što ne vidiš, a postoji. Sjećaš li se s čim su ljudi najviše povezivali Velesa? S mrtvima. Bojim se da je došlo vrijeme da umreš. Reci mi! Je li to bio običan vuk? Ti ne pripadaš ovom vremenu, ovo vrijeme pripada njima. Ti nisi ništa više od zaostatka vremena, relikvija, baš poput Velesa. Baš poput mene. Već je kasno, a tvoja djevojka ne dolazi. Doći će. Od čega ipak strahuje neustrašiv Ivan, koji luta šumama, pobija čete i nitko mu doma ne znade. Nećeš više dobiti od njenih pogleda, to ti mogu sa sigurnošću reći. Osjećaš to? Ja sam stvaran, on nije. Ne slušaj ga. Za nju ti nisi nimalo drugačiji od onih zlotvora! Preostaje još samo sat mraka. Ako mislimo napasti, onda to moramo učiniti odmah. Ja ću ući u gomilu, a ti zauzmi položaj na uzasvini, odakle me možeš braniti. Rode najdraži. Svi su ovdje, Ivan. Perun Gromovnik kada nam ustraži. Grci i Slavi, svi smo ovdje za tebe. Ja sam Ljudevit iz Iscije. Došli smo se boriti za izvjesnog mladog Ivana. Moje ime je Ivan. Ratujmo! Za Ivana!
Gotovo je. Izvojevao si svoju pobjedu, Ivane. Nisam. Grci slavi, ti i tvoja straža, vi ste izvojevali pobjedu. Ja sam samo započeo bitku. Ne, proturječiti. Veles je uvijek bio moja odgovornost. Uostalo, tvoje ime su junaci klicali u hrabrim jurišima. Ne moje. Pogledaj ovo planinu pred sobom koje nosi moje ime. Ona i ovaj kraj u kojem se nalazimo će pamtiti tvoje ime daleko nakon što moje padne u zaborav. Ivane, kad si ti zadnji put spavao? Dan sam od prošlog jutra. Zašto? Jedva gledaš. Hodi spavati. Ti si svoju bitku završio. Nisam toliko umoran. Bila je ovo ružna noć. Ponekad se pita, što to uopće znači ljudski život? Je li ga tako lako izgubiti? Čovjek je pravu. Ovdje nećemo biti gotovi još barem 10-ak sati. Prevečer moraš biti spreman za put. Svi idemo prema planini. S kojom namjerom? Pogledaj gdje se nalazimo. Ovom cestom će pred večer s juga pristići mnoštvo kršćana. Kako je bilo da pristigaš i ovdje nađu mene? Sakričeš se? Tako je. Ali samo još ovaj puta. Ja sam zadnje vrijeme da odem. Navečer ćemo slaviti pobjedu ljudi u posljednjoj večeri svega neljudskoga što više nema svog mjesta na ovom svijetu. Velas? Ne, ja sam Ivan. Došao sam vam vratiti mač. Drago mi je da si preživio. Iz nekog razloga, za tvoje mjesto sjećam esenciju Velesa. Ne znam zašto. Treba Perona pitati, on će znati. Brat brata poznaje. Da, pitat ću ga. Naumio si umrijeti. Nikome to nisam rekao. Kako znaš za moje nakane? Taj mač je tvoj, oduvek je tvoj. Rastati se od njega je kao rastati se od doživotnog prijatelja. Ne bi ne umio rastati se od njega da kan živjeti. Peron i njegova straža, svi oni noći su odlazi. Ja bi volio otići s njima. A i sam se rekao da ja ne pripadam ovome vremenu. Možda jesi u pravu, ali još nije vrijeme za to. Imaš mnogo stvari na ovom svijetu za tebe, uključujući jedan težak pothvat. Ivane, dođi, da te upoznam sa svojim bratom. Znam da je moj brat uvijek bio zgodniji i iskusniji od mene. Ali zar ne vidiš nikakve sličnosti? I što ćete dalje? Vraćamo se ocu. Biće nam lakše tako, živjeti u bratstvu. On je ondje mladić, sin je našeg najstarijeg brata. A sa mnom će poći i Elpida. Godit će život u prirodi. A vi? Što vi namjeravate? Ja još imam nekih nerešenih poslova s Francima, ali kad dođe vrijeme ja ću se pridružiti ostalima. Uostalom, neće Sistija propasti bez mene. Ivane, danas odlazite? Mogu s vama? Da, vjerujem da možeš. Ali prvo moram razjasniti još neke stvari. Pred 20 godina rodio mi se sin. Iako je bio smrtnik, prihvatili smo ga i dali smo mu jarilo, jer bilo je predkazano da će biti njegov bijes poguban za neprijatelja. Priredili smo veliko slavlje. Na sveopću nesreću, ja sam bio pozvan. Ostavio sam šumu bez zaštite i planina je bila otvorena za namjerenike. Veles je nekako saznao za događaj i poslao svoje ljude. Ušili su se pred jutro i oteli mi tek rođenog sina. Moja žena otišla s ovog svijeta nedugo zatim, a ja sam postao onakav. Evo, već sam ti ga jednom poklonio, Jarilo, moj najdraži. Bojim se da si ga izgubio putem. Ponosan sam na tebe, veoma ponosan. Koji se postignućani bogovi ne posramili. Ne bi sad smio žaliti što si još uvijek živ. Mislim da još postoji stvari koje te mogle privoljiti na život.
Zašto ne pokušaš? Ne vjerujem da bi ona to htjela. Bježi od mene još od našeg prvog susreta. Usudio se stati pred Velesove stotine, a ne usudiš se prići djevojci. Moram priznati da sam razočaran. Kako da se ne bojim kad ona ima moć slomiti me bez da na mene podigne ikakvo oružje? Zašto misliš da nema šanse? Za početak ona je vila, a ja sam običan smrtnik. Još k tome Običan smrtnik? Ti si sin Peruna, kralja među moćnicima. Od te je Vele strahova još od trenutka tvoga rođenja. Idi, slobodan si čovjek, nemaš to izgubiti. Jednako si se namjerio sutra umreti. Ili mi zamirala da te malo ukradem ovom veselom doštvancu? Naprotiv, malo predaha ne bi škodilo. Idemo dok još nisu shvatili da me nema. Nije mi jasno kakva je točno bila tvoja uloga u ovom nesretnom ratu. Kamo si nestala kad me Andes uzeo za gosta? Svi ovi ljudi, sve njih je trebalo postaviti na oružje. No naravno, došli su se boriti za tebe i tebi u pomoć. Bila si na Kurikti? Jesam. A ti, jesi li možda jednom ili dva put putujući ovim krajem pomislio na mene? Moram priznati da jesam. Čak sam te i sanjao i vjerujem da si mi pjevala u snu. Budalo mala, to se stvarno zbilo. Nije bio san. Nije? Meni se činila baš poput nekog lijepog sna. Za neprijatelje znam da su bili stvarni jer su me njih ostali ožiljci. Ti, s druge strane, ostala si trak samo u mojem sjećanju. Nijedan ožiljak kojim bi mogao potvrditi da se to zbilo. Ne izaziva, još imam priliku to desiti. Sjećam se da si mi jednom prilikom, prije svog ponovnog bijega, šapnula dvije riječi. Mene zanima, jesu li te riječi bile istinite? Sve što je bila istina tad, istina je sad. Udaj se za mene, danas, dok još stari svijet nije propao. A što ako danas jest zadnji dan? Bojiš se da nećeš moći ostati? Ti si jedino što me drži na ovome svijetu. Ako odeš ti, ja ću, na jedan ili na drugi način. I onako sam kanio nastaviti dalje s Perunom i s drugima. Nemoj biti tužni. Sutra je daleko. Cijelu godinu skitao sam svijetom nadi da ću na kraju svega dobiti nekoliko trenutaka sreće. Mjesto nekoliko trenutaka dobio sam cijele sate. Mogu li i dalje računati na riječ koju ste mi jednom dali? Naravno, mladiću. Ženim se. I očekivao sam tako nešto. Ali prije nego priredimo taj predivan događaj, sigurno još imaš mnogo pitanja za postaviti. Da, imam. Prvo ono najvažnije. Hoće li meni i njoj biti dopušteno da ostanemo? Mora biti. Svi što odlaze svojom voljom. Neće ti svi otići danas. S onima što ostaje, sve će se moći sam nositi. Lešak mi kaže da iako te vidi i čuje, na tvom mjestu osjeća Velesa. Ti si bio tik do Velesa kad je otišao. Jesi li tad osjetio nešto? Nešto poput osjećaja koji Ambrozija izaziva? Da, upravo to se zbilo. Što to znači? Sjećaš li se kako je ljudski rod postao smrtan? Nešto slično se zbilo ovdje. To je bio, iznenadio bi se, Velesov pokušaj pomirenja. On je sad dio svoje moći prenio na tebe, njegov oprošteni dar. Ako njegova moć jest u meni, mnogo sam slabiji od njega. O da, i dalje si smrtnik. Više nikad nitko neće imati toliku moć. Znaš li zašto? Kažu da je time sve Bog kaznio bogove zbog rata. Upravo tako. Veles je nama u svom posljednjem činu ponudio slogu i mir. Zamisli sad da mi prihvatimo njegovu ponudu. Da se ja i on kao braća složimo u miru iako njega više nema. Što ni jedan od nas nije mogao učiniti sam, vjerujem da ćemo moći učiniti zajedno. Ovo je moj dar tebi i Morani, da s lakoćom pratiš sve njene beskrajne dane. Živi dugo i voli je. Ljudima nemoj vladati, pusti njihovu slobodu. Neće mogu izgubiti taj dar. Proročanstvo. Ona nije govorila da ću ja uništiti Velesa. Ne. Bilo je izrečeno da ćeš ti utjecati na ishod rata. Da će pobijediti one uz kojeg staneš. Zato te Veles i oteo kad si bio dijete. Da te podigne kao svog sina. Možda bi u tome uspio da se sudbena ili puka sreća ne umiješala. Da, sreća.
Samo me još jedno zanima. Zašto si me poslao Perunu istovremeno mi zatajio da mi je otac? Imao si neki svoj razlog da to kriješ od mene i njega. To je bio jedini način da se rat završi odmah. Saznao si za Ivana, točno kada je to trebalo. Prekasno da ga spriječiš, a vrijeme da ga spasiš. Danas sunce pada za našeg Ivana. Sutra se diže za cijeli svijet. Zbilja misliš da će uskoro nastupiti doba mira? Ne vjerujem. Ipak, vredi se nadati i raditi prema tome. On nju voli da bi radi nje stao pred 1000 psoglavaca. Ona njega voli toliko da bi dade pa do mora podigla vojsku njemu u pomoć. Što je učinila? Čak i ako ne nastane posvemašnji mir, za toliku se ljubav vrijedilo boriti. Jutro je. Nećeš mi pobjeći? Nikad više. Budi u miru, negdje daleko, u vremenu koje još nije došlo. Tvoja bitka je dobivena, pobijedili smo.